Dobrodošli natrag na kanal. Danas se vraćamo u neka sretnija i jednostavnija vremena kroz prizmu jedne od najomiljenijih filmskih franšiza s ovih prostora, Žikine dinastije. Ova serija filmova nije samo izvor smijeha, već i podsjetnik na duh bivše Jugoslavije, obiteljsku toplinu i svakodnevne zgode koje su mnogima ostale urezane u sjećanju. Prisjetit ćemo se glumaca te kako su izgledali nekad, a kako sada. Uživajte u videu.